to u stvari izgleda u praksi? Kako pomažeš u stvari osobi koja prima to iseljenje da se ona poveže sa onim šta jest? Da, dakle, katalizator je onaj koji pokreće proces, a u njemu ne direktno ne sudjeluje. Da, A da. šta sad to znači? To znači da, kako izgleda sesija rekonektivnog isciljivanja? Ona se Da. radi jedan na jedan. Dakle, jedan na jedan, ne rade se grupne varijante. Osoba leži na stolu za masažu, dobila je osnovne informacije da nema da bude u stanju iščekivanja, da nema očekivanja, da nema u fokus nečeg problema zbog kojeg je došla na sesiju, na tretman. Ja se jednostavno povežem sa poljem. Ja se povežem s poljem i ono postane prisutno. Ono je prisutno cijelo vrijeme, ali da bi mi počeli s njim komunicirati, mi moramo usmjeriti našu pozornost prema polju. I ja usmjerim pozornost prema polju. Umjesto osobe koja je došla na isciljivanje, ja to radim za nju. I kad polje postane prisutno, osoba jednostavno počinje da se usklađuje sa vibracijom polja i kroz to prima svjetlost i informaciju koja pokreće promjenu unutar bića te osobe. Zašto je sad ta uloga katalista bitna? Zato što dajemo uloga praktičara rekonektivnog isciljivanja nije ta da dijagnosticira šta je problem kod nekoga i da usmjerava energiju u to. Jer inteligencija, odnosno energija s kojom radimo je puno svjesnija od nas samih i dopustimo njoj da ona rukovodi samim procesom. Jer vibracija bezuvjetne ljubavi će znat sve naše izazove, sve naše probleme i usmjeravat će energiju u onaj dio našeg bića koji je spreman za iscjeljivanje i pokrenut će isciljivanje, što je najbitnije, iz korijena. Jer mi vrlo često mi znademo šta nas muči, ali mi ne znamo od kud je to došlo. Da. Ima ona varijanta ajmo kopat, ali to je jako mukotrpno i opet i to bolno. Radimo, bolno i opet radimo s našim umom koji je ograničen, a ako se prepustimo energiji izvora, ona će to najbolje odraditi, puno bolje od nas. To znači biti katalista. Možeš li možda napraviti nekakvu, u stvari prije nego što te pitam za demonstraciju, volila bi možda da gledatelji malo dobiju neki flavor kako to izgleda. Možemo. Da samo možda kažeš razliku između rekonektivnog iseljivanja na daljinu i na blizinu. Kako se ona u stvari, kako se izvodi na daljinu? Ali tu se koristi nekakav koncept slanja, koliko sam shvatila. Ne slanja, nego primanja. E, da ja ne trabunjam previše, da nam ti malo objasniš razliku između ova dva pristupa. Pa dakle, rekonektivno isciljivanje se može raditi i u prisutnosti, dakle, ajmo reći u živo, u prisutnosti, da smo prisutni u istom prostoru, ili da naprosto nismo prisutni u istom prostoru, da sam ja, recimo, kao praktičar u Zagrebu, a da je netko ko prima isciljivanje, ajmo reći u Šibeniku. E sad, zašto je to moguće? Isti je princip. Dakle, ja se opet usmjeravam pozornost prema polju i povezujem. Zašto je moguće raditi na daljinu? Zato što mi radimo sa poljem koji je sve prisutno oko nas i unutar nas. Kad kažem unutar nas, imamo osnovna građevna jedinica našeg tijela je atom i 99% atoma je prazan prostor. Upravo to, taj prazan prostor je ispunjen tim frekvencijama bezuvjetne ljubavi. Ali to su frekvencije koje nisu samo unutar prostora i vremena, one su i iznad prostora i vremena. One su dakle besprostorne. To je nama malo sad teško, jer smo mi u prostoru i vremenu, pa nam je sad teško predočiti kako je to bivanje izvan prostora i vremena, ali naša duša je isto iznad prostora i vremena prisutna, odnosno postoji jednostavno kao svijest, kao čista svijest.
Na temelju toga je moguće da radimo na daljinu, jer mi se povezujemo s tom sve prisutnom energijom koja je prisutna i u Šibeniku i u Zagrebu i potrebna je samo usmjerena pozornost moja koja će pokrenuti konekciju i to je inteligencija toliko sama moja namjera da radim s nekim u Šibeniku, ja znam koja je ta konkretna osoba, je dovoljna jer ta inteligencija sve zna, ona zna sve o mojoj namjeri, ona zna i za tu osobu, ona je sve znajuća, ajmo to tako reći, i zato je moguće raditi na daljinu. Nema neke razlike. Sve prožimajuća, evo ti izraz, sve da, prožimajuća. Da. Jako lijep izraz, bravo, bravo, da. I tako da nije bitno da li smo mi fizički prisutni ili ne. Tako da ja u biti evo 90% mojih klijenata to su sesije koje radimo na daljinu, jer je onako ne moraš odlaziti negdje, ne moraš lijepo si doma gdje ti je ono najvjerojatnije jako ugodno, jer je jako bitno kad ulaziš u tu sesiju da je tebi ugodno, da se ti osjećaš opušteno i da se možeš prepustiti tom polju, toj energiji da na tebi radi, da se s tobom prožima.